alfa iskustvo traje 11 tjedana. U tim susretima prvi dio se sastoji od zajedničke večere. Za večerom mi naravno sjednemo u grupama sa ljudima koje ćete upoznati tokom tog cijelog alfa iskustva. Imat ćete prilike razgovarati o neobaveznim temama i jednostavno se podružiti sa, nadamo se, novim prijateljima. Drugi dio je dio predavanja, gdje obično kroz video prezentaciju gledamo relevantne teme s kojima ćemo se baviti tokom te alfe. Neke od tema su što je opće kršćanstvo, da li ono povijesno utemeljeno, tko je bio Isus, zašto se kršćani mole, kako gledati na zlo u svijetu, kako se odupreti zlu. U trećem dijelu, koji je možda i najvažniji dio, imat ćemo prilike sjesti u diskusijske grupe. Vrsta diskusije koju mi promoviramo u Alfi je ta da su to diskusije u kojima imate slobodu pitati pitanja koja vas muče ili koja su vam proizašla iz odslušenog predavanja. Svako mišljenje, kao što uvijek govorimo, nam je bitno i želimo taj dio da se desi razmjena naših razmišljenja. I vjerujemo da ćete kroz taj dio biti obogaćeni i razmišljenjima drugih, a i nekim vlastitim zaključcima. Svaki susret od tih 11 susreta traje oko 2 sata.